Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, dobra vam večer u Bujici. Gost večerašnje Bujice je profesor dr. Zvonimir Šeparović, predsjednik Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta, predsjednik Hrvatskog žrtvoslovnog društva, bivši ministar vanjskih poslova i pravosuđa i bivši rektor Zagrebačkog sveučilišta. Profesore Šeparović, dobar vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i svim vašim gledateljicama i gledateljima. Na početku, prije nego pogledamo uvodni prilog kolegice Lorene Šafarić, evo moram otkriti jednu, pa donekle ekskluzivu. Bujica je pozvala i ovim putem otvoreno poziva na sučeljavanje dvojicu najvjerojatnijih kandidata za budućeg premijera, šefa opozicije gospodina Tomislava Karamarka i aktualnog SDP-ovog premijera gospodina Zorana Milanovića. Ja moram reći da je gospodin Tomislav Karamarko pristao na sučeljavanje sa Milanovićem u Bujici kada krene predizborna kampanja, a da se gospodin Milanović poplašio i da za sada se ne usuđuje doći na sučeljavanje sa šefom opozicije u Bujicu. Mi ćemo dakle i u sljedećim emisijama pozivati gospodina Milanovića. Uistinu, evo profesore, možda prije priloga da vas pitam, na nacionalnoj televiziji koju mi zovemo Radmanovizija, jedan voditelj je pozivao ukupno jedanput Zorana Milanovića da mu dođe u emisiju i rekao je da će to raditi svaku sljedeću emisiju, međutim nakon što mu je Radman to zabranio, on se više nije usudio provocirati Milanovića, a sada odjedanput isti taj voditelj u velikoj ljubavi sa Milanovićem pa dogovara nekakva sučeljavanja. Možete mi to komentirati? Pa to nije lako komentirati, to su neke igre, tu su predizborne igre, tu su dva prvaka, dviju stranaka, dvaju smjerova. Mi s velikim interesom očekujemo što će se događati. Mi smo za to da se ta sučeljavanja dogode, da se vidi ko je gdje, u kojoj poziciji, ali ne onako isključivo ili mi ili oni kako je nastupio Milanović javno, nego mirno, konstruktivno, da se vidi ko šta hoće. A Karamarko ima što reći. Cijela velika stranka stoji iza njega i veliki dio glasača. Mislim da je vrijeme za mirnu parlamentarnu predizbornu tribinu na kojoj bi se sučeljavanja dogodila u korist glasača budućih građana. Hrvatskoj trebaju promjene, Hrvatskoj trebaju istine i treba ih reći javno. Evo, u svakom slučaju još jedan put pozivamo gospodina Zorana Milanovića da se ne plaši, da dođe na sučeljavanje sa gospodinom Karamarkom u Bujicu. Gospodin Karamarko je pristao. Pa makar pričali, kako to Milanović kaže, i o europskom fiskalnom semestru. No sad idemo evo na uvodni prilog. Kolegica Lorena Šafarić bila je zajedno sa ljudima iz Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta sinoć u Europskom domu u Zagrebu. Vidjet ćemo evo i kako je moj večerašnji gost završio na policiji zbog Vesne Teršelić, to smo već vidjeli, ali sad ćemo malo konkretnije o tome i porazgovarati. Stoga se Vesna Teršelić optužuje za povredu hrvatskih nacionalnih interesa. Hvala vam. Točno mjesec dana nakon javnog čitanja optužnice protiv Vesne Teršelić kontroverzne šefice dokumente u prepunom Lisinskom, profesor dr. Zvonimir Šeparović, predsjednik Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta, završio je na policiji. Povod je tužba koju je podnijela, kaznena prijava ili što li je, gospođa Vesna Teršelić iz dokumente. Iako su inspektori treće policijske postaje u Nehajskoj 7 bili relativno ljubazni prema profesoru Šeparoviću, ipak ostaje gorak okus, s obzirom da je u demokratskim tranzicijskim zemljama do sada nezabilježeno da bivši rektor sveučilišta i tako ugledni član akademske zajednice bude pozvan na policiju zbog verbalnog delikta. To se meni nije dogodilo nikad u životu, koji nije baš od jučer. Osim protiv Teršeličke, Hrvatsko nacionalno etičko sudište prije nešto više od mjesec dana podiglo je i optužnice protiv Karla Bilta, Budimira Lončara i SDP-ovog premijera Zorana Milanovića. Protiv Zorana Milanovića, predsjednika Vlade Republike Hrvatske i predsjednika
predsjednika socijaldemokratske stranke Hrvatske, skraćeno SDP-a, smatrajući da je prije i tijekom obnašanja dužnosti predsjednika Vlade Republike Hrvatske iz ideološki motiviranih razloga, kao i drugih partikularnih političkih interesa, zasnovanih na totalitarnom komunističkom nasljeđu, postupao protivno pravno zaštićenim etičkim načelima i temeljnim tradicijskim vrijednostima hrvatskog naroda. Hrvatsko nacionalno etičko sudište do sada se sastojalo 4 puta. Ovo je 4. sjednica Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta. Prva je bila u Vukovaru. Tada smo optužili 4 krivca, moralna krivca, etički smo ih osudili. Na udaru sudišta našli su se glavni nositelji procesa takozvane detuđmanizacije. Josipovića, Mesića, Pupovca i Pusić. Iako profesor Šeparović i članovi sudišta očekuju nove pozive na policiju, nemaju namjeru odustati. Jučer su u Europskom domu u Zagrebu najavili optužnicu protiv Josipa Broza Tita. Ova sjednica je posebna. Ovdje sudimo jednome koji više nije živ i jednom režimu koji više nije među nama prisutan, ali još uvijek se probija, ne da se i vrlo je nazočan. To je jugokomunistički totalitarni sustav, njegovi predstavnici danas djeluju među nama i ruže, kvare sliku ove hrvatske države, otežavaju život na hrvatskom narodu i tako dalje. Za članove sudišta Tito nije tek običan zločinac, već glavni akter strašnog genocida protiv hrvatskog naroda. Josip Broz Tito nanio je hrvatskom narodu tijekom svoje vladavine i svojom ostavštinom dugoročno zlo, koje još ni danas nije lako spoznati u cijelosti. Detitoizacija hrvatskog društva je i više nego nužna. Smatra se ključnim pitanjem današnjice, tvrdi povjesničar Josip Jurčević. Kao što možemo svakoga dana svjedočiti da usprkos tome što smo prije 4 stoljeća uspostavili, odnosno započeli proces uspostave samostalne hrvatske države i njezine obrane od srbijanske oružane agresije, da smo započeli proces uvođenja demokratskog pluralizma u hrvatski društveni i državni institucijski život, nažalost, kako vrijeme protiče, prema našem vremenu vidimo da se događa obrnuti proces, da se događa jedna obrnuta lustracija, da sve ono što smo očekivali postigli tijekom hrvatskog domovinskog rata dobiva negativni predznak. Bez rješavanja problema iz prošlosti, ideološki ratovi neprestano će se obnavljati, smatra profesor Tomac, a kao jednog od glavnih protagonista sukoba označio je aktualnog predsjednika Vlade i šefa SDP-a Zorana Milanovića. Zamislite, on je čovjek koji ima oči, a ne vidi, koji ima uši, a ne čuje, koji ima srce, a ne osjeća. Jer kad bi imao oči i uši i srce, ne bi mogao reći za jednog od najvećih zločinaca u 20. stoljeću, Josipa Broza Tita, da je najbolje što su Hrvati imali. Tim je uvredio hrvatski narod. Hrvatsko nacionalno etičko sudište javno čitanje optužnice protiv jugoslavenskog komunističkog diktatora Tita najavilo je za 29. studeni ove godine. Sljedeću tribinu sudište će održati u Zagrebu već 9. lipnja na temu monstruoznog partizanskog zločina u slovenskoj Hudoj jami. Profesore Šeparović, prije nego počnemo ovim aktualnim stvarima vezanim uz rad Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta, ipak, nažalost, moramo, jer živimo, nažalost, i u takvoj zemlji, krenuti sa velikom neugodnošću. Ja vas neću pitati za godine, ali dakle, gotovo 8 desetljeća, jeste ikad bili na policiji do 2015. godine? Bio sam u Šimunskoj, predavao sam studentima kriminalističkog studija zajedno s profesorom svojim Zlatarićem. Družili smo se, ali nikada nisam bio kao pozvan kao stranka ni u prometnom događanju kojeg je bilo dosta. Ali odjedanput se ovo dogodilo i to je svakako neugodno. Mene je jučer prije ulaska u dvoranu kod spomenika Stjepanu Radiću, zaustavio meni nepoznati čovjek i kaže: hvala vam lijepa što radite, ali znate,
kad je moja supruga i ja, kad smo čuli da su vas pozvali u policiju, ona se je rasplakala. Ja kažem, pozdravite vašu suprugu. To je negdje odjeknulo. Ja ne znam što bih sada rekao, osim da nije trebalo da se to dogodi. Nisu imali pravni temelj. Nema kaznene prijave, nema kaznenog djela, nema pokušaja kaznenog djela, nema vidljivog traga, nema inicijative koja je potrebna. Ono što je rečeno policiji, to je da je gospođa Teršelić objavila kako ona, nakon što je optužena od Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta, a dobila je presudu, dobila je i slovensko veleposlanstvo je dobilo, i Ministarstvo vanjskih poslova, dobila je optužni prijedlog, etički optužni prijedlog, i sada se ona uznemirila, pa je objavila policiji kako je to problem za nju, jer ne zna da li bi se nešto moglo dogoditi, jer se sada boji da je to sada jedna prijetnja. Ona zaboravlja da je učinila besprimjerne, sramotne geste prema zemlji u kojoj živi. Ona je, koliko ja znam, Slovenka, mada krije podatke, mi nismo mogli doći do podataka ni da li je hrvatska državljanka, ni gdje je rođena, ni što je završila od škola, ako išta, osim da je u dokumenti i rekamo i tako dalje, u tim udrugama koje praše, koje rade samo jedno jedino, cijelo vrijeme, osporavaju ovu državu, tvrde kako je nastala na zločinu, inzistiraju samo na hrvatskim zločinima kojih je negdje i bilo, negiraju da je bila agresija. Ona traži da se ukine naziv Domovinski rat. Bože moj, kojim pravom može jedna ovakva osoba, stranac zapravo sa svojom grupom, tražiti da se promijeni naziv Domovinski rat u ratni sukob 1991-1995? Vidjet ćemo i tu optužnicu uskoro, ali dajte mi sad da se zadržimo na vašem boravku u policiji. Je li inspektorima ili inspektoricama koje su vas ispitivale bilo imalo neugodno, recite mi? Pa, zapravo je to bio vrlo ugodan susret. To je jedna osoba koja je, ja ne znam šta je ona osjećala, ja sam bio svakako uznemiren, nisam znao što me čeka, kome čeka. Ona je došla po mene u predvorje, odvela me u svoju sobu, u svoju službenu sobu, i tamo smo sjeli, razgovarali, ona se meni predstavila. Ona je rekla, profesore, ja sam čitala, imam vaše knjige. Dakle, to je bila jedna pozitivna atmosfera i rekla mi je zašto sam pozvan. Ja nisam njoj htio prosvjedovati. Mi se nismo loše rastali. Ja njoj ne mogu ništa predbaciti. Onda je bila korektan kriminalist. Međutim, evo, sindikat policije se oglasio. Njima je krivo što je u medije uopće došla informacija da ste vi na policiji završili. Jel postoji tu nešto što se zove prigovor savjesti u krajnjoj liniji? Jesu li ti policijski službenici mogli reći, pa čekajte malo, pa nećemo mi maltretirati rektora Zagrebačkog sveučilišta, bivšeg ministra, čovjeka koji u životu nije bio na policiji, pa ga se ovako zapravo pritišće na neki način? Ovo žrtvoslovno društvo i Hrvatsko nacionalno etičko sudište je dalo jedno priopćenje za javnost u kojem se je prosvjedovalo protiv činjenice da sam pozvan na policiju bez pravog temelja, da je to znak prijetnje, da je to represivna mjera, što samo po sebi stoji. Sindikat sada brani sebe, ne poziva se uopće na činjenicu koji je to povod i da je možda bila prejaka reakcija. Mogli su oni mene na razne načine obavijestiti, pismeno reći, imamo ovakav prigovor, što biste imali reći. Ali sam poziv u današnjem vremenu nije to poziv na sladoled u slastičarnu iza ugla u Zagrebu u nekoj ulici. To je poziv na policiju koji uvijek djeluje zastrašujuće, možda i zato što smo prošli jedan sustav koji je bio bitno policijski, to je jugonacionalistički, totalitarni sustav koji je gradio na policiji, koji je ubijao s policijom, bio je po svijetu i tako dalje. Mislite da je to dio njihovog mentalnog sklopa, tog nasljeđa?
Ja ne bih sada rekao da je to mi. Ja vjerujem, mi smo imali najbolji vojnici Hrvatske, bili su redarstvenici koji su prvi, zapravo prva naša vojska koja je krenula, bili su redarstvenici, dakle policija, naša nova Hrvatska i tako dalje, sjećamo se Kranjčevićeve i tako dalje. Prva naša vojska su bili, i oni su cijelo vrijeme odigrali veliku pozitivnu ulogu na čelu sa generalom Markačem. To je, dobro, to sigurno nisu ovi isti koji to sad... nisu ovi da. Isti, naravno da su se mijenjali na neki način. Ja se sjećam kad se promijenio, kad je došao prvi put Račan, kad je došao Račan na vlast 2000. godine na prijelazu stoljeća, umro predsjednik, mi gubimo izbore. I ja obično prolazim preko Gornjega grada i žuri mi se, pa onda idem jednim smjerom i jedan put me dočeka policija, zaustavlja me jer je zabranjen smjer. Ja sam rekao, to smo do sada koristili, to je kraći put do sveučilišta, ali molim, ja sam se okrenuo, vratio natrag. Odmah su postavili rigidnu policiju bez refleksa, bez uvažavanja specifičnih situacija, ali recimo, to je opet bilo poštovanje nekog reda koji je potreban. Što hoću reći, policija sama po sebi, ja ne mogu reći da je današnja ista koja je bila prije. Da. Očekujete li ispriku zbog ovog ministra Ostoje Rankovića? On bi dobro učinio da mi se ispriča. Ja to neću tražiti. To je njegova stvar, stvar je njegove savjesti. Ajmo sad, dragi gledatelji, vidjeti zbog čega je to profesor Šeparović 2015. godine završio na policiji. Što je to Hrvatsko nacionalno etičko sudište konstatiralo u svojoj etičkoj optužnici za gospođu Vesnu Teršelić? U Lisinskog 18. travnja tu optužnicu je pročitala vrlo simbolično gospođa Rozalija Bartolić, predsjednica Udruge hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članica sudišta. Ona je predsjednica Zagreb i Zagrebačku županiju. U svakom slučaju, kod nas nema cenzure, a i jedino su kamere bujice bile u Lisinskom gdje je ta optužnica pročitana pred 2000 ljudi. Pogledajmo. Optužno vijeće Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta podiglo je sljedeću etičku optužbu protiv Vesne Teršelić, rođene u Ljubljani, Slovenke, koja živi u Hrvatskoj, osnivačica je i voditeljica udruge Dokumenta centra za suočavanje s prošlošću i udruge REKOM, Regionalne komisije za utvrđivanje činjenica o žrtvama na području bivše Jugoslavije. Etički je odgovorna. Pod 1. Što je još kao voditeljica i koordinatorica antiratne kampanje u Hrvatskoj za vrijeme Domovinskog rata pristrano i jednostrano prikazivala kršenje ljudskih prava za vrijeme i nakon operacije Oluja 1995. godine. Pod 2. Što je izjavljivala o podijeljenoj odgovornosti za rat, o navodnoj hrvatskoj odgovornosti za rat, te stalno podsjećala na stvarne i navodne propuste i zločine koje je hrvatska strana učinila za vrijeme Domovinskog rata. Pod 3. Što njena udruga Dokumenta u službi neo-jugoslavenskih i zapadno-balkanskih kombinacija pod snažnim utjecajem britanske politike iznosi nepouzdane i otvoreno lažne krivotvorene podatke. Pod 4. Što je nakon objavljenja konačne oslobađajuće presude hrvatskim generalima Anti Gotovini i Mladenu Markaču izjavila da Hrvatska ne procesuira zločine nakon operacije Oluja i prozvala je generala Gotovinu da se pokaje. Pod 5. Što je ime Dokumente oštro reagirala i prosvjedovala zajedno sa Zoranom Pusićem zbog puštanja bivšeg generala Hrvatske vojske Mirka Norca na uvjetnu slobodu, izjavljujući kako je upravo izostanak Norčeva pokajanja i žaljenja zbog zločina dovoljan razlog da ga se ne pusti na slobodu. Pod 6.
što je drsko organizirala 2014. godine okrugli stol u Evropskom domu u Vukovaru na kojem su jednostrano i pristrano prikazane civilne žrtve iz Domovinskog rata. Pod 7. Što je nedavno izjavila da treba ukinuti naziv Domovinski rat jer da taj naziv iritira Srbe i da umjesto Domovinskog rata treba govoriti o ratu u Hrvatskoj. Pod 8. Što je 2015. za svoj nebulozni projekt pod naslovom Izgradnja kapaciteta ukrajinskih OCD-a za istraživačko-dokumentacijski rad na teškim kršenjima ljudskih prava primila od ministrice Vesne Pusić 4 miliona kuna. Pod 9. Što je antiterorističku jedinicu Lučko nazvala mafijaškom organizacijom i kumovala dizanju neutemeljene optužnice protiv generala Željka Sačića. Pod 10. Što je u otvorenom pismu napala predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović, što je na inauguraciju pozvala zločince, a ne ravnateljicu centra Jasenovac i da u svom govoru nije spomenula antifašizam. Stoga se Vesna Teršelić optužuje za povredu hrvatskih nacionalnih interesa. Hvala vam. Na početku, profesor, jedan lapsus, moramo biti korektni, nije 4 milijuna, nego je 1/4 milijuna. Riječ je o nenamjernom lapsusu, ali eto, ispričavamo učitelj, se gospođi Teršelić što smo greškom malo uveličali cifru. Ali nehoti se, ali nije ni ovo, ni četvrt nije malo. Ne? Nije. Recite mi, profesore, kako to da neke ljude, poput evo recimo Milorada Pupovca, da sad ne komentiramo više gospođu Teršelić, iritira kad recimo u Hrvatskom saboru udruga žena iz Domovinskog rata, predvođena gospođom Marijom Slišković, u sklopu novog zakona koji treba biti izglasan u petak, prikaže film Sunčica o silovanim ženama Vukovara. Zašto Pupovac, Stanimirović i ekipa nemaju živaca gledati taj film? Možda nemaju čistu savjest. Ja smatram da je Milorad Pupovac velika nevolja ne samo za Hrvatsku, nego za Srbe, narod u kojem on pripada, Srbe u Hrvatskoj. To što je on radio, što radi cijelo vrijeme, to što je on postao etnički saborski zastupnik, što živi od toga što je predstavnik Srba, a za što postoje dokazi, o tome je Nenad Vlahović, predsjednik Srpske pravedne stranke u Republici Hrvatskoj, koji je bio na kongresu, koji je bio na ovoj promociji našoj na 4. sjednici, na 3. sjednici 18. travnja i dao je svoj prilog u odnosu na odgovornost Pupovca. Pupovac je šteta. On je sveučilišni profesor, on sigurno ima nekih znanja, ali on tako jednostrano, tako ružno, tako etički opasno i nedopustivo nastupa protiv Hrvatske. On je cijelo vrijeme u oporbi, on ne propušta ni jednu priliku, on je na Glavaša reagirao sa unošenjem selotepa, on je unosio u sabor čitav niz dokumenata, ne znam šta je ono sve radio, stavio je žutu traku. Pa nisu Srbi danas u takvom položaju da bi bili ugroženi, da trebaju nositi žutu traku kao Židovi u Drugom svjetskom ratu, u nacističkoj Njemačkoj. Ta vremena su prošla, a on tu ružno stalno insinuira. Zbog medijskog istupa Nenada Vlahovića, kojemu je dugo godina bio potpredsjednik u Srpskom nacionalnom vijeću, on je čak tužio gospodina Vlahovića, prijeti se i gospodinu Vlahoviću sada policijom i na sve druge načine, a gospodin Vlahović je samo
iznio vrlo konkretne dokaze o njegovim financijskim malverzacijama i monopolizaciji te pozicije predstavnika Srba u Hrvatskoj. Znači, te optužbe nisu došle sa strane nekih hrvatskih jastrebova, kako bi rekao Pupovac, nego sa strane dobro upućenih i visokih dužnosnika i predstavnika srpske zajednice u Hrvatskoj, koji su u ostalom surađivali sa samim Pupovcem. Mi možemo Vlahovića na neki način smatrati zviždačem. On svakako čini nešto što dobar građanin ove zemlje može i treba učiniti. Kad vidi zlo, opomenje na njega. On hoće dobro svome narodu. On je dobar Hrvat, on je dobar građanin Hrvatske, politički građanin Hrvatske i na taj način čini zapravo dobro i sebi i svome narodu kojem pripada, a hoće raščistiti stvar koja nije dobra sa Pupovcem. Naša sljedeća ataka koju ćemo imati, naše istraživanje ide u smjeru i već smo prikupili dokaze i to je notorna činjenica da je doktor Stanimirović vrlo nezgodna osoba, da je on učinio čitav niz sumnjivih stvari kada je pao Vukovar, za kojega je on rekao da je konačno pala ustaška bolnica u Vukovaru. Ustaška bolnica. Bila je obrambena hrvatska bolnica i umirali su i liječili se i spašavali tamo ljudi koji su ginuli od granata, JNA i četnika i paravojnih srpskih snaga i tako dalje. Stanimirović ima traga u kriminalnim činima i mi ćemo njega optužiti. Šteta je da Srbi nemaju prave predstavnike. Oni to zaslužuju. Neka to bude Nenad Vlahović, ja mu to želim. Ajmo sada na još neke vaše i osude i optužnice. Jedna od njih odnosi se i na bivšeg predsjednika Stipu Mesića. Sad ću ja javnosti otkriti da je u zakonsku proceduru ušla inicijativa Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević, kojom se zapravo traži momentalno ukinuće ureda bivšeg predsjednika Stipe Mesića, koji svi mi skupo plaćamo, ne znamo za što, jer vidimo da je Milanović može u Kazahstan, zašto bi onda išao Mesić. Ali zašto ste vi osudili Mesića? Mesića smo osudili za više dijela koja su ga zapravo ga pokazuju kao etički krivog, etički odgovornog, jer je on još kao u socijalizmu saborski zastupnik u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj žestoko ustao protiv deklaracije o pravu na hrvatski jezik, insinuirajući i nastupajući protiv svake mogućnosti da se tako nešto inaugurira. On je progonio, htio je progoniti, htio je da se progoni one koji su to potpisali i tako dalje. Najveći njegov krimen moralni jest to što je bio lažni svjedok. Lažni svjedok u Hagu. On je u Hagu optuživao pokojnog predsjednika. On je govorio protiv svoje zemlje, protiv čovjeka koji ga je stvorio politički, koji ga je rehabilitirao, koji ga je izveo na put do pozicije drugog, trećeg čovjeka u državi. Ali on je tako, on u Sidneju pjeva, ali samo otvara usta, jeli, kad se pjeva ustaška pjesma, proglašava da su Hrvati dobili dva rata, jeli. Ali sada je on sasvim na drugoj strani. On je umirovio generale koji su dobili domovinski rat. Sve to što je učinio, naročito njegovo ružno svjedočenje u Hagu, nikako ga ne kvalificiraju za moralnu osobu i mi smo ga za to etički optužili. Dragi gledatelji, idemo sad na reklame. Nakon reklama ćemo sa prostorom komentirati još vrlo zanimljivih osoba kojima se bavi Hrvatsko nacionalno etičko sudište. Proljeće je pravo vrijeme za uređenje vašeg doma. Salon namještaja Naš dom prava je adresa za to. Veliki izbor kvalitetnog i funkcionalnog namještaja, sve na jednom mjestu. Od sada i na novoj adresi u Osijeku, Svetog Leopolda Mandića 111V na Čepinskoj cesti.
Dočekajte ljeto spremni. Servis i montaža klima uređaja Impuls Osijek. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vijičane robe, a širenje asortimana i ulaganje nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vijičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV grupe. Pitbull i Mediteran produkcija. Obračun u ringu 13. Venom Victory World Series. Toni Milanović. Agron Preteni, Matijas Barić, Ante Delija, Palladium Arena u Splitu 30. svibnja u 20 sati. U novom hrvatskom tjedniku pročitajte: Pupovčevo srbovanje u Saboru skupo plaćamo. Zašto Miloradu Pupovcu nitko ništa ne može? Iako vrijeđa žrtve silovanja, iako je otuđio više od 6 milijuna kuna namijenjenih Srbima u Republici Hrvatskoj i tražio priznavanje za takozvanu Krajinu kroz podjelu Hrvatske na 6 regija. Skandalozna pravda u Bosni i Hercegovini. Edin Džeko, ratni zločinac armije BiH, osuđen na 13 godina zbog streljanja 6 vojnika HVO-a i dvoje civila u Trusini. Nakon mjesec dana je pomilovan. Hrvatski tjednik otkriva. Državna revizija potvrdila. Privatizacija Croatia osiguranja je prevara. Svakog četvrtka u cijeloj Hrvatskoj Hrvatski tjednik. Hrvatska nije i neće biti na koljenima. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gost je profesor dr. Zvonimir Šeparović. Profesor Šeparović, Hrvatsko nacionalno etičko sudište zatražilo je jučer u Europskom domu da Hrvatski sabor u svoj zakon o zabrani isticanja Titova imena i komunističkih simbola u Republici Hrvatskoj. S druge strane, evo, gledao sam sinoć jednu zanimljivu emisiju na radioteleviziji Srbije. Oni, osim što rehabilitiraju Dražu Mihajlovića, sada traže i normalno rehabilitaciju svih njegovih suradnika, pa su tako zatražili ili zapravo započeli proces rehabilitacije Dragiše Vasića. Riječ je o pobočniku Draže Mihajlovića i kumu Miroslava Krleže, koji je svjedočio i o svojim sastancima sa Josipom Brozom Titom. Pa je onda zanimljivo zapravo povući paralelu da su se Zvijezda Petokraka i Kokarda na istoj strani borili i 1941. i 1991. godine. To su koincidencije koje nisu slučajne. Cijela priča sa rehabilitacijom Mihajlovića je stravična, zastrašujuća za nas. I pravo je čudo da ovi vajni antifašisti ne prosvjeduju protiv toga, ne ustaju protiv toga, jer to su im bili protivnici u Drugom svjetskom ratu. Odjedanput je četništvo dobilo pravo građanstva i to je vrlo opasna pojava, opasna za Srbiju i za susjede.
Ne treba zaboraviti da je njima na čelu vojvoda četnički Nikolić, da je predsjednik države, da je on u Hrvatskoj sudjelovao u srpskim postrojbama, da je optužen bio od jednog policajca tajne policije kod Miloševića. Znaš, taj ti je ubijao, znaš, okolo naokolo. I na optužbe, da li je to istina, on je rekao, ako sam i ubijao, to je bilo nekoliko samo ljudi, bilo je u ratu i tako dalje. Takva Srbija nam nije još uvijek dobar susjed. Oni su donijeli poslije jednog prvog koji je otvorio domovinski rat, koji je otvorio rat u bivšoj državi. Oni su donijeli drugi memorandum s kojim oni zapravo opet tvrde da Srbi gube bitke u ratu, ali dobijaju u miru. Oni zagovaraju povratak Krajine, takozvane sa Kninom. Oni zagovaraju da se Republika Srpska pripoji Srbiji i tako dalje. Čitav niz stvari koje su apsolutno protivne međunarodnom pravu i politici zdravog razuma i tako dalje. To su naši susjedi koji idu tim takvim smjerom. Ali Vesna Pusić, naša ministrica vanjskih poslova, svejedno kaže da ona ni zbog Šešelja, ni zbog Draže Mihajlovića nema namjeru njima kočiti put u Europsku uniju. To je taj prosrpski stav Vesne Pusić. Ja sam bio ministar vanjskih poslova i znam nadležnosti tog resora. To su bila herojska, junačka vremena kada smo se borili u svijetu da nas se prizna, da se obustavi rat i da se kazni krivce. Ali to je sada iza nas. Mislili smo da je gotovo, a onda su došle promjene 2000. godine. Vesna Pusić se mota u politici našoj od tada. Ona sad hoće čak u vijeće, u generalnu skupštinu, u opću skupštinu, da bude glavna tajnica Ujedinjenih naroda, što je s onu stranu pameti, jer ona nema nikakav kapacitet, nema dijela iza sebe, nema pozitivnih dijela. Osnoga, ova država je ne smije podržati u tome, nadam se da i neće. Uglavnom, takva osoba koja je izjavila da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, koja je organizirala u muzeju Mimara jedan Erasmus gilda, okrugli stol, Srbi i Hrvati, usred rata 1993. godine, i tada su već proglasili nema agresije, postoji građanski rat, moramo, svi smo jednaki i tako dalje, i tražili su odmah prava za Srbe pod svaku cijenu i tako dalje. Ova politika Vesne Pusić prema Srbije snishodljiva, prijetvorna, ona hoće zapravo jučerašnje protivnike s kojima mi moramo i živjet ćemo u susjedstvu, mi ih ne možemo mimoići. Oni jesu naši susjedi jednog dana, ja se nadam, ja želim da imamo u njima dobre susjede s kojima ćemo normalno komunicirati. Ne mora se inzistirati na ljubavi, na bratstvu i jedinstvu, to je prošlo, ali dobro susjedstvo, suradnja u gospodarstvu i tako dalje. Seljak tamo i seljak ovdje rade iste dinje, iste lubenice i isto grožđe, više manje. I to sve su tržišne vrijednosti koje se mogu pojaviti tamo i ovdje i tako dalje. Da spomenem samo to, kultura, razmjena kulture je moguća i dogodit će se. Ali ne treba biti prerano, ne smije biti prekoračeno. Ono što je važno, da se čuva nacionalni identitet, da se ostvari cjelovitost Republike Hrvatske. Naime, mi još uvijek nemamo čistu granicu sa Srbijom. Oni drže ade koje nisu tek male točke, dva kamena, kako je Milanović rekao za Neum, nego su to veliki prostori, gospodarski vrlo vrijedni, koji su tradicionalno hrvatski. I tamo je i katastarski, sve hrvatsko. To Hrvatska uopće ne mari za te granične probleme. I za to krivite Vesnu Pusić. Ok, da nam ne pobjegne vrijeme, gospodine profesore, ajmo se sad vratiti na zakon o zabrani komunističkih simbola i Titova imena. Hrvatsko nacionalno etičko sudište Tita ne smatra tek običnim zločincem, nego osobom najodgovornijom za genocid nad Hrvatima. Čime to argumentirate?
Josip Broz je nedvojbeno, to je rekla i naša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, je bio diktator i uklonila je bistu iz predsjedničkih ureda, eno je u muzeju gdje i pripada, i dobro je da je nije bacila u smeće, nego je kao kulturna žena i šefica države pokazala neki obzir pa je poslala u muzej. I ta je gesta, zapravo prava gesta državnička naše nove predsjednice. Mi smo zapravo na putu da prekinemo jedan apsurd. Slovenci su to već učinili. Ne može se nazvati u Njemačkoj neku ulicu po Hitleru ili Eichmannu i tako dalje. To je isključeno. Ili Honeckeru. Ili čak Honeckeru i tako dalje. Jer to su vremena prošle, te osobe su pečatile jedno vrijeme, jedno krvavo crno vrijeme, i za Hrvatsku, naš je prijedlog Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta da se ukinu zakonom, ne da zavisi od povjerenstva grada ili sela ili ne znam koga, županije, da li će ili neće imati ulicu, obalu, trg imenom Tita ili kakvog drugog dokazanog zločinca. Mislim da je taj zakon potreban. Mi ćemo na kraju, kad završimo postupak protiv Josipa Broza i jugoslavenskog totalitarnog režima, mi ćemo završiti s jednom rezolucijom, jednom snažnom odlukom, jednom zaokruženom cjelovitom osudom, etičkom osudom te osobe i tog režima, i uputiti to Saboru i našoj javnosti da znaju. To simbolično namirate napraviti 29. studenog. Spomenuli ste taj datum jer ćemo raditi... To mi je odao profesor Tomac kao vašu namjeru. Da, mi ćemo raditi u međuvremenu, održat ćemo nekoliko skupova. Mi ćemo već 9. ovog sljedećeg mjeseca, 9. lipnja, u pastoralnom centru Nadbiskupskog dvora na Kaptolu u Zagrebu imati snažnu tribinu. Huda jama, monstruozni zločin zatvaranja, zazidavanja tisuća ljudi u staro rudarsko okno. Ti su ljudi umrli strašnom smrću. To se vidi sad kad su otkopani zidovi u Hudoj jami. I ime joj govori kako je to taj toponim, Huda jama, ružna jama, ako je to doslovni prevod sa slovenskog. Tamo je bio rudnik. Tamo više nije bio rudnik, bio je zatvoren. U taj rudnik su stjerali ljude, više tisuća ljudi, koji su onda sa 11, kažu, zidova različitih kanala, kako to već izgledaju rudnici, zazidani i umrli tamo. Uglavnom Hrvati. Uglavnom Hrvati. Bilo je i dječjih pletenica, djevojčica. Bilo je ne samo djevojčica, bilo je pravih pletenica, dakle bilo je ženskih dokaza da su ženske osobe tamo završile. Ta slika koja će biti pokazana na našoj tribini 9. lipnja je ono što se na televiziji upozoravamo da je ovaj sadržaj može povrijediti vašu osjećajnost i tako dalje. Ali ipak, gospodine profesore... Dramatično. Da, ipak, gospodin Milanović, šef SDP-a, koji evo se ne usudi doći na sučeljavanje sa gospodinom Karamarkom, kaže ili mi ili oni, i Josipa Broza Tita, koji evo zazidavao djevojčice da se guše u rudnicima, naziva najboljim što je hrvatski narod imao. To je jedna velika zabluda. Čudi me da je jedan pravnik srednjih godina koji je prošao i mogo čuti i mogo pročitati mnogo toga, i danas je mnogo napisano. On je mogo također i zna da postoji jedna lista 10 top najviših, najvećih zločinaca, Pol Pot, Mao Tse-tung, Stalin i tako dalje. Tamo je i Josip Broz Tito. I on je naveden među tih 10 glavnih najvećih zločinaca 20. stoljeća. To je činjenica. Ona je u literaturi, ona je ušla u povijest. Ona bi se trebala čitati u čitankama da se zna, ne da se djecu zastrašuje s tim. Ali moralo bi se znati istinu. Mi zapravo hoćemo to učiniti. Nama je
naš dragi biskup Valentin Pozajić sinoć u Evropskom domu rekao, oduševljen s onim što radimo, rekao da cijeni hrabrost da se služi istini. I mi to pokušavamo. Bez obzira na policijske prijetnje. Bez obzira na policijske prijetnje, te ih više ne bi smjelo biti jer nemamo straha. Mada čujem da je Josipović negdje najavio da idu tužbe. Neka idu tužbe. Ali bojite će... se da će vas Josipović ne, tužiti? Ne znam da li će tužiti. Ja se ne bojim. Ja nisam jedini. Mi radimo timski. Mi smo 36 uglednih građana, akademika, profesora, istraživača. Imamo snažnu podršku iz inozemstva. Marko Franović, Sidney, Ante Glibota iz Pariza. Dio tima je Božo Alić, bar Hrvatsko Božo. On nam pomaže. On pomaže, on ima taj umjetnički, glumački dio. On je i sinoć čitao dvije pjesme. On je jedan dragi čovjek, jedan istaknuti glumac. Ima teškoća sa zdravljem, ali mi ga volimo. On je se dobro uklopio. On radi s nama. Idemo na to. Alića voli i Bujica. I nećemo sad puštati pjesme od jučer, ali ostao sam mu dužan i ovim putem evo vraćam dug ovako javno. Da se ne zaboravi, 2. svibnja na skupu zajedništva zadnji je nastupio gospodin Božo Alić. Malo je kroatizirao u svom stilu monolog Korsata Iva Vojnovića, pa ćemo sad to i vidjeti. Još smo vlast, ja, ti, mi kraljevi, mi Hrvati, gdje se prikažemo, tu su i carevi za nama, i naše more, i naše tvrđe, i naše crkve, i naš dvor, sve je još tu, živo, živo! Pa da sve to nestane, pa da nam djeca zaboravu iz lamen slobode i da pođu iskat po svijetu ime, prava, vlast, a ne znadu da je ovo država Hrvatska! Država Hrvatska, ljudi! A sve ostalo raja! Pusta raja! Pa ako ova tisućgodišnja zemlja slobode valja da nestane, a mi homo, braćo, djeco, eto nam naših hlađa u portu, ukrcajmo se, ponesimo barjak, hrvatski barjak! Galebi i oblaci će pitat, ko ste? Koga ištete? A jedra će odgovorit, Hrvatska opet plovi. Hrvatska ište pustu hrid da skrije slobodu za domovinu i hrvatski dom. Spremni! Evo, u Bujici nema cenzure, pustili smo tog Alića, uistinu ne vidim ništa sporno u njegovoj kroatiziranoj verziji monologa Orsata. Danas su uhićeni, zapravo pola vodstva FIFA je uhićeno, simbolično u Cirihu, ne baš u Cirihu, ali u Lozani. Blatera još nisu. U Lozani su sudili Joe Šimuniću. Jest. Pitam se uopće zbog čega. Opet zbog nekih teršeličkinih prijatelja koji iz Rijeke prijavljuju, ne znam ni sam za što, ali u svakom slučaju vidite, oni kradu milijune, a iživljavaju se nad Joe Šimunićem i Hrvatskom. To što je učinila Lozana na sudu športskom, to što su prihvatili ocjene o Hrvatskoj, o povijesti Hrvatske, o vrijednosti pozdrava u hrvatskoj povijesti i tradiciji za dom spremni, to je sramota. Oni su imali drukčiji pristup tome. Mi smo im nudili, ja sam sudjelovao u tome, da se
prihvati jedan drukčiji kompleks, da se doista uđe objektivno u povijest hrvatskog pozdrava i vrijednosti od Zrinskoga i ranije Za dom spremni. NDH, koju se osuđuje, imala pozdrav za poglavnika i dom spremni, nije potpuno identično. A bilo je vrijeme kada se klicalo Novoj Hrvatskoj državi, poslije su se mnogi razočarali, ne bez razloga, ali je činjenica da je tada stvorena Hrvatska država, moderna Hrvatska država, prvi put u 20. stoljeću, evo na je sada, na kraju stoljeća smo je obnovili kao pravu, slobodnu, nezavisnu, svjetski priznatu, međunarodno prihvaćenu državu Hrvatsku. To je zapravo to da se progoni pojedinca, časnog jednog mladog čovjeka koji igra nogomet, igrao je dobro. On je izgubio sjajnu šansu da ode na svjetsko prvenstvo u Rio i bio bi tamo učinio svoje. On voli Hrvatsku. On je iz Australije gdje su njegovi roditelji, ali on je ostao Hrvat. On ljubi ovu zemlju. Pozdravio je oduševljen u znaku pobjede. Pobjedili smo, idemo na svjetsko prvenstvo i izbilo je iz njega. A ovi ga sude kao oni koji su sudili ispada da su ga lopovi sudili na lopovi dobro. Su sudili. Ovi koji sada idu u zatvor, fali samo da uhapse i Blatera, koji je predsjednik te udruge, koji je odveo svjetsko prvenstvo za poslije Rusije negdje u Katar ili ovako nešto u pustinju, zato što je puno dolara. Ušli smo u zadnju minutu kratko za kraj, u jednoj rečenici, gospodine profesore. Danas, evo, pozdravljam branitelje u Savskoj posebno, danas je 220. dan prosvjeda, međutim, bila je presica, mi ćemo to imati u nekoj od sljedećih emisija. Glavni urednik braniteljskog portala, Mladen Milošević, Sinjanin koji živi u Kninu, dobio je 22 mjeseca bezuvjetnog zatvora zbog vrlo tanke optužbe za tobože pronavjeru od 1.400.000 kuna. S druge strane, vlasnik Indeksa Matija Babić ishodio je nagodbu s državnim odvjetništvom, a dokazano je prema riječima ministra financija koji je ovdje to iznio, pronevjerio više od 1.000.000 eura i naveo više stotina mladih ljudi da sudjeluju u tom neviđenom kriminalu i pljačci hrvatskog državnog proračuna. Dvostruki kriteriji, zbog čega? Nažalost, ni pravosuđe nije potpuno čisto. Ja bih volio da jest. Bio sam ministar pravosuđa, pokušao sam nešto učiniti. Pred kratko je vrijeme bilo, samo 9 mjeseci, i tu ne možete izvršiti veliku reformu. Ali trudili smo se ono što smo tada napravili, to je ostalo i uspjelo. Uspio sam uvjeriti gospodina predsjednika Republike u njegovoj posljednjoj godini života, 99. godine, u proljeće, da dignemo tužbu protiv Srbije i Crne Gore za genocid. I to je on prihvatio. Protiv je bio Mate Granić, ali svi drugi su prihvatili. I otišla je tužba i, kao što znate, nije sasvim prihvaćena. Ali je rečeno da je agresija izvršena, da je bilo elemenata genocida i Hrvatska je zapravo time ipak nešto dobila, ne potpunu satisfakciju, ali ipak hrvatska tužba je održana. Gospodine profesore, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Otvorit ćemo još neke teme u nekoj od sljedećih emisija. Hvala vama. Puno vam hvala za ovo. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, evo na kraju još jedanput pozivam gospodina Zorana Milanovića, predsjednika SDP-a i vlade, da prihvati sučeljavanje sa gospodinom Tomislavom Karamarkom u Bujici. Gospodin Karamarko je na to pristao kada krene kampanja. U svakom slučaju, evo, gospodine Milanoviću, nemojte se bojati, bit ćemo profesionalni i korektni za razliku od Radmanovizije. I na kraju, Bujica naravno podržava različite građanske inicijative. U subotu hrvatski sindikati kreću sa prikupljanjem potpisa za referendum o referendumu, da tako to kažem. U svakom slučaju, evo, na kraju ćemo završiti sa jednim prigodnim spotom koji je napravila Z1 televizija i koji će se emitirati na partnerskim televizijama i na mojoj osječkoj televiziji i na mnogima drugima. Hrvatice i Hrvati, gledatelji Bujice, vidimo se u petak. Doviđenja. Oni bi da odlučuju samo oni. Oni bi odlučivali o privatizaciji školstva.
Ali ne, nećete bez naroda. Ceste smo gradili svi mi, a oni bi odlučivali ko će njima upravljati. Ali ne, nećete bez naroda. Oni bi odlučivali o privatizaciji zdravstva, oni bi osigurali zdravstvenu skrb samo za bogate. Ali ne, nećete bez naroda. Lipa naša šumu, lipa naša pitka vodo, lipo naše Jadransko more. Oni bi da to više ne bude naše, ali ne, nećete bez naroda.